srebrna kratka mišić i ovo dole slamka je kost. Znači, mi djeca najčešće dok stežimo naše mišiće, dok ih pokazamo, najčešće napravimo ovo. I znači, dok su naši mišići opušteni, ne možemo se baš osjetiti. Naprimjer, neki ljudi koji imaju jako velike mišiće, njima čak dok je ruka opuštena ne bi se mogu osjetiti mišići. Znači, ovo je stezanje naših mišića. I eto.